samo plješćite, to zaslužuju ove djevojke i ovi mladići iz Donjeg Vidovca, članovi kulturno-umjetničkog društva Seljačka Sloga. Da li treba posebno isticati, eto kako smo tijekom ovih 25 godina koliko postoji serijal snimali zanimljivosti ovih krajeva, vidjeli smo da su tamo bili aktivni ispirači zlata, da još uvijek neki u tome pokušavaju, ali vjerujte mi, većeg zlata od tradicijske kulture lijepe naše zaista nema i zato, zlatarice i zlatari, hvala vam lijepa. Od 1989. godine, što će reći 30. rođendan su nedavno proslavili, oni od zaborava čuvaju pjesme, plesove i običaje svoga kraja i to one najvećim dijelom izvorne. Organiziraju za Vidovo i smotru folklora veliku, ali vode računa, što je i naš domaćin, gradonačelnik Preloga, rekao, o djeci i o budućim generacijama. Ali što ćemo reći o našoj županiji domaćinu, što ću reći nego taj predivni otok između Mure i Drave, tako su ga još Rimljani nazivali, je i cvjetnjak lijepe naše, zaista najgušće naseljena županija, ali znate kako kažu, gdje čeljad nije bijesna, ni ta mala kuća nije tijesna, zaista su svi našli svoje mjesto. Na tih 126 naselja živi nešto više od 126.000 žitelja u 22 općine i u 3 grada. A gradovi su Čakovec, Prelog i Mursko Središće. Pa evo jedan veliki, veliki pljesak. Pozdrava svima vama, dragi gledatelji. I poziv, dođite u Međimurje. Ono će vam uvijek širom otvoriti vrata i svoje srce. Imat ćete u čemu uživati, imat ćete što i za naučiti. To uvijek spominje u svojoj pozdravnoj riječi naš drugi domaćin. Zato pozovimo ga na pozornicu. Župan međimurski, Matija Posavec. Dobar večer. Dobar večer, hvala lijepa, drage Priločanke i Priločanci, drage Međimurke i Međimurci, drage gledateljice i gledatelji serijala Lijepom našom Hrvatske radiotelevizije. Pozdrav iz Međimurja, najuspješnije županije kontinentalnog turizma, županije koja je europska destinacija izvrsnosti. Prema ocjeni Europske komisije, prema Financial Timesu i najpoduzetnija hrvatska županija, pozdrav iz Preloga. Ja mislim da rijetko gdje u svijetu, gospodine Branko, imate podatak da ovih krasnih 8000 duša koja živi na području grada Preloga, vjerovali ili ne, ostvaruje čak 2% ukupnog hrvatskog izvoza. To je sjajna vijest. I čestitke naravno svim građankama i građanima grada Preloga na 755. rođendanu, ali svi ćemo si mi čestitati jer se i ove iduće godine obilježava čak 1600 godina smrti svetog Jeronima koji je rođen ovdje u Međimurju u Štrigovi, punih 400 godina rođenja Nikole Zrinskog, hrvatskog bana i vojskovođe, okruglih 160 godina prve željezničke pruge koja je bila u Hrvatskoj i prolazila kroz Međimurje, 100 godina pripojenja Međimurja matici zemlji i... I naravno godinu dana od uvrštenja Međimurske popevke, to našeg prekrasnog kulturnog blaga na listu nematerijalne zaštite UNESCO-a i upravo to bogatstvo kulture. Ta naša povijest nas je očuvala kroz svo ovo vrijeme, ali udarila jedne dobre temelje za budućnost. I danas u Međimurju gradimo 12 vrtića, obnavljamo 20 škola, gradimo i proširujemo bolnicu, sakralne i kulturne spomenike kako bi u nasljeđe i budućim generacijama ostavili to bogatstvo naše povijesti. A naravno ništa nema bez ljudi, pa je sve sazdano u jednom stihu. Tu dobri su ljudi i vredni je kraj. Fiolica tu cvete i dišika kraj. I stari znamen
i nove slave se se tu najde zmed Mure i Drave. Svima vama, poštovane gledateljice i gledatelji, želim uspješnu, zdravu, sretnu i mirnu 2020. godinu. Želim vam to sve Međimurke i Međimurci. Pozdrav iz Međimurja.